Danas je s nama Ivan Šodan. Dobar dan. Ovo ti je prvi Challenger, inače Zadar Open u Falkensteineru Punta Skala. Evo je osvrt kako ti se čini na prvom Challengeru. Pa mislim da ovo je jedno izvanredno iskustvo za mene, igrati prvi Challenger, igrati s jednim od najboljim igračima u svijetu. I da, zahvaljujem se s Hrvatskom teniskom savezu na wildcardu i direktoru također. Super. Kako ti se sviđa sam rezort Punta Skala? Kako smo te ugostili? Pa ogođaj je stvarno bio izvanredan što se tiče hotela i hrane, tu stvarno nema nikakvih primjedbi, sve vrhunski. Reci nam par rečenica o samom meču. Kako je meč prošao? Jesi zadovoljan igrom svojom, protivnikom? Pa prvo prije ovih turnira sam bio u Istri na 2 Futures turnira i to je stvarno super što se pruža prilika mladim igračima, što ima puno turnira u Hrvatskoj u ovo vrijeme. Što se tiče meča, protivnik me je dobio, mislim, on je bio bolji igrač da budem iskren, ali da, stvarno sam zadovoljan što sam ovdje igrao i gledam to kao nešto za budućnost. Super, bit će još puno prilika. Evo za kraj, mali poklon od našeg sponzora, to je Brita, njemački brend koji se trudi promovirati zdraviji svijet, manje plastike, tako da nadam se da ćeš i to koristiti i da se vidimo opet sljedeće godine. Ja, hvala na poklonu. Hvala.